Ako kod pojedinca i zajednice postoji misao i postoji srce za dobrobit djece s posebnim potrebama, onda je sve jednostavno. Tako je općini Kiseljak s Novotravničkom udrugom Pront bilo zadovoljstvo i ništa im zapravo nije bilo teško učiniti za pripremu humanitarnog spektakla za organizaciju utakmice Pront Humane zvijezde Hrvatske. Kao što znate, utakmica se igra u petak 20. travnja na stadionu Hrvatskih branitelja sa početkom u 16 sati i 30 minuta, a igraju udruga Pront na kojoj sam ja na čelu kao predsjednik udruge i Humane zvijezde Hrvatske. Evo, kratko bih rekao sastav udruge Pront, neke od igrača koji su nam potvrdili dolazak, radi se zaista o respektabilnim i kvalitetnim imenima. Od golmana potvrdio nam je dolazak Mate Zovko i 90% da će doći i legendarni hrvatski golman Stipe Pletikosa. Od igrača koji će igrati za Pront tu su izbornik ili selektor srpske reprezentacije Mladen Krstajić, Elvir Bolić, legendarni napadač BiH reprezentacije. Tu je i Nermin Šabić, Vlatko Glavaš, prvi kapiten BiH reprezentacije, legendarni igrač Hajduka i jugoslovenske reprezentacije, ikona splitskog Hajduka Ivica Šurjak, tu su gospodarstvenici sa područja cijele središnje Bosne, kao i brojni političari koji će biti prisutni na ovom nogometnom spektaklu. Da ne zaboravim, tu su i Mirko Hrgović, Goran Sablić, Nenad Pralija, Hrvoje Vejić, to su sve imena koja dolaze da pomognu ovu manifestaciju i koja su se 100% odazvala na ovaj humanitarno-nogometni spektakl. Raduje me da smo vrlo brzo dogovorili i organizirali ovaj humanitarno-sportski, odnosno nogometni spektakl kao vid podrške općini Kiseljak pri izgradnji edukacijsko-rehabilitacijskog centra za potrebe za rad sa djecom sa poteškoćama u razvoju i učenju. Ono što je bitno za naglasiti kada je u pitanju ovaj centar, on neće raditi i neće biti samo podrška djeci, on će biti podrška i obiteljima iz kojih djeca dolaze i svim građanima općine Kiseljak. Evo, jedna nasušna potreba kada je u pitanju općina i grad Kiseljak i ova potreba. Ujedno bih zahvalio svim gospodarstvenicima, prije svega sa područja općine Kiseljak, potom iz Županije Središnja Bosna i šire, koji su prepoznali i podržali ovu akciju. Evo, a vi koji ste tu ovdje u Kiseljaku ste svjedoci da smo vi već krenuli i uveliko izvodimo radove na izgradnji, to je prva faza, za taj dio smo osigurali novac, međutim za drugu fazu, to je ona najskuplja, evo, na ovaj način ćemo početi prikupljati sredstva, tako planiramo da do konca ove godine dovršimo objekat i da taj centar pustimo u funkciju, pustimo u rad i damo ga na upotrebu djeci i roditeljima. Samo ću reći da će uvjeti za igru biti idealni, da ćemo pripremiti teren, da će posjetitelja dosta biti i drago nam je da ste nam se odazvali i da imamo jednu ovakvu manifestaciju, pogotovo što je ona ovakvog karaktera, znači za pomoć našoj djeci. Ja bih još jedanput samo pozvao navijače, ljubitelje nogometa dođu na tu utakmicu, se odzovu, pogotovo što ova utakmica ovakvog karaktera, znači humanog karaktera, a što se tiče samog rezultata, ostalog svega, znači bit će to sigurno revijalna utakmica, gdje će doći takve zvijezde. Mislim da Kiseljak u ovom momentu ko klub, mislim govori ispred kluba, to su sam trener kluba, može prihvatiti ovakvu manifestaciju, zahvaljujući, ne znam nija, tu prije svega općini Kiseljak, načelniku naše, znači gdje je infrastruktura za ovaj teren zadovoljava, ne znam nijako u momentu UEFA neke standarde. Udruga Humane zvijezde Hrvatske je utemeljena 2003. i do sada su odigrali 119 utakmica u humanitarne svrhe širom Hrvatske. Nama će u Kiseljaku biti 120. humanitarna utakmica. Isključivo nam je cilj pomoć djeci, dakle djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi i djeci s poteškoćama u razvoju. To radimo po čitavoj Hrvatskoj, evo i 20. travnja bit ćemo po treći puta u susjednoj i prijateljskoj nama Bosni i Hercegovini.
gdje ćemo dati opet jedan mali skromni doprinos, jer smo bili i u Vitezu i u Mostaru, moram priznati jedna izvanredna utakmica, sjajan prijem, jedno gostoprimstvo, jedno veliko srce i uvijek znam reći, premda se neki ljute od naših humanih zvijezda, volim reći tu nema pobjednika. Svi smo mi pobjednici u takvim akcijama. Rekao bih da će ekipu predvoditi Goran Vlahović, koji je inače kapetan naše humanitarne ekipe. S njim će biti zajedno i Zlatko Mateša, predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora. Od ovih značajnijih imena gospodin Bošnjak sigurno poznaje, tu će biti Branko Strupar, bit će Vijeko Škrinjar, Miroslav Bičanić, doći će i nadamo se i naš Dražen Ladić koji je golman, sadašnji član stožera. Nastojimo da dođe i Zlatko Dalić, isto tako, koji su nastupali za našu ekipu Humanih zvijezda. Tu je također Željko Ačkar, koji je također ponikao ovdje u Bosni i Hercegovini. Vjerujemo da će se odazvati i Dario Šimić. Na koncu nam samo još predstoji pozvati sve kiseljačanke i kiseljačane 20. travnja tu na nogometno igralište, nogometno kluba Kiseljak, evo, da svojim skromnim doprinosom omogući što brži završetak edukacijskog centra za edukaciju i rehabilitaciju i na koncu je bitno naglasiti ovu prvu fazu, 50% sredstava je osigurala vlada Republike Hrvatske, inače su to bila inicijalna sredstva s kojima smo krenuli izgradnju, a nadam se nakon ove humanitarnog spektakla da ćemo uspjeti i do konca ove godine to i dovršiti.